Gila Liberté svoju je cirkusku karijeru počeo na ulici. Svirao je harmoniku, hodao na štulama i gutao vatru. Trenutak koji mu je promijenio život dogodio se kada je doveo dotad nepoznatu cirkusku grupu iz Quebeca na gostovanje u Los Angeles. Uvjeren u uspjeh, svim članovima kupio je kartu samo u jednom smjeru, a rizik se isplatio kada su tu istu grupu pozvali u Las Vegas, gdje su postali svjetska atrakcija pod imenom Cirque du Soleil. Liberté je zbog svoje intuicije danas vrijedan čak 2,5 milijarde dolara. Intuicija se isplatila i Ivanu Šulogu, kojeg danas poznajemo kao kralja egzotičnog voća u Hrvatskoj. U Donjoj Bistri, malom mjestu pored Zaprešića, naišli smo na jednu pravu tropsku oazu. Ivan Šulogu u ovaj se posao upustio 1996. godine kao prvi i jedini poljoprivrednik u Hrvatskoj sa specifičnom ponudom egzotičnih biljaka. Stavio sam sve novce na kocku kao student i posadili smo prve godine, jako je obilato rodilo, jako dobro i odlučili smo se da bi onda ipak krenuli s tim. Za razliku od europskih konkurenata, koji radi povećanja efikasnosti uvode strojeve, ovdje se sve obrađuje ručno, što smanjuje oštećenja. Ovo su robe koje su deficitarne na EU. U EU nisu definirane nikakvim kota. Mogu se raditi na malim parcelama zastarjelom tehnologijom i visoko su dohodovne i radno intenzivne. I to je po meni ono velika prilika. Konstantnim ulaganjem u nove proizvodnje, obitelj Šulog uskoro i proširuje svoj asortiman. Završen je prvi krug natječaja Moj motiv 2.0 koji su raspisale Zagrebačka banka i Hrvatska obrtnička komora. Na natječaj se prijavilo više od 60 obrtnika i dizajnera. Stručna komisija odabrala je 10 finalista, a o pobjednicima odlučujete vi, i to na Facebooku. 10 projekata koje je stručna komisija odabrala za finale predstavilo se na Facebook stranici natječaja Moj motiv 2.0. Glasujte za projekte koje smatrate dobrima, s najviše izgleda na suvremenom tržištu. Ukratko, za projekte koji vam se najviše sviđaju. Glasovanje traje do 31. listopada, svatko može dodijeliti po 3 glasa. Zagrebačka banka daje ukupno 300.000 kuna donacije inovativnim obrtnicima. Stručna komisija slijedom svih kriterija dodjeljuje 50.000 kuna posebne nagrade najboljem projektu po svojem izboru, a o dobitnicima 250.000 kuna odlučit će korisnici Facebooka. Prvo nagrađeni projekt dobiva 100.000, drugo nagrađeni 85.000 i treće nagrađeni 65.000 kuna. Dajte svoj glas za hrvatske obrtnike. Sve vaše uspješne poduzetničke priče, bile one egzotične ili ne, možete poslati na našu mail adresu. Nikad ne znate koga možete inspirirati. Srdačan pozdrav do sutra!